Bok, ja sam Ana Ilijanić-Jelušić i današnje pitanje ovog videa je da li primjećujete čuda oko sebe? Naime, moj otac, je prije x godina, prije 3-4 godine, išao u Austriju po lijekove. Ima neke lijekove, nemam pojma, koje ide u Austriju da ne mora tu plaćati dodatne novce, nebitno. Došao je u ljekarnu, kupio je lijekove i prije nego što je izašao, žena mu je dala nekakav papirić kao da ubaci za nagradnu igru. I sad on onak izlazi, nema pojma, natuca njemački, kao bite ovo, ne znam, kaj da radim s papirićem. I dolazi cura do njega i kaže ja, kao i pokazujemo na kuglu sa 1000 računa unutra, kao izvlače glavnu nagradu na trgu, neka bude tu pa, možda dobije nešto. I kaže stari, tata, moj, kao, ba nije prošlo 5 minuta, neko zove Zdenko Ilijanić, kao dobio je prvu nagradu, dobio 100 eura. I to je, znači, pokrilo cijelu nabavku lijekova, još je mora se vraćati, još po neke dodatne novce. Zašto vam to pričam? Zato jer moj tata, znači, prošlo od toga 3 godine, on je istinski uvjeren da on nema novaca, da on nema sreće, da njemu novci nema otkud doći. On uopće, znači, njegovo biće, njegov mozak uopće nije percipirao, znači, trenutak u kojem je tamo od svih onih ljudi dobio 100 eura. 100 eura je čovjek dobio. I sad je moje glavno pitanje tebi. Da li ti primjećuješ čuda koja ti se dešavaju u životu? Da li ih primjećuješ? Da li ih cijeniš? Da li im zahvaljuješ? Da li se osjećaš sretnim u tom trenutku? Druga stvar, još jedna super priča. Imam 2 djece. Stariji sin, on je uvijek u depresiji zbog nečeg. On je stalno nešto tužan, nikad ne pobjedi, ne znam. Vidi sve crno, dok kćer, ona je pak totalno, pozitivka, njoj sve je super. I sad, poanta cijele priče, njoj je super, ista situacija koja je njemu katastrofa. On se totalno uzbedira, ona je haj. Zašto je to tako? Prvo, ja nemam pojma, ali drugo, opet hoću reći, znači, vanjske okolnosti su samo vanjske okolnosti. Ono što ti doživljavaš iznutra, to je realno. Jer ti imaš mogućnost iznutra prema određenoj situaciji biti ili pozitivan ili negativan. Ja svom sinu govorim, ali pobjednici nisu oni koji pobjeđuju svaki put. Znači, nije pobjednik onaj koji dotrče prvi na cilj. Pobjednik je onaj koji dođe i zadnji, ali se osjeća kao pobjednik. Jer on je u stanju i iz najvećeg sranja izvući nešto zbog čega će se osjećati dobro. Ja ne znam, jel to ima veze s edukacijom, da li to uopće se veže na sva ova videa prije, ali današnje pitanje koje ja želim da si ti postaviš, da li primjećuješ čuda oko sebe? Da li si primijetio onu, super žensku koja je prošla kraj tebe i nacerala ti se, onako lijepo, ili onog frajera koji ti je otvorio vrata, ili onaj novčić na podu koji si našao, ili si uspio pretrčati ko muha bez glave kroz crveno i auto te onak prošao za 3 mm pa si sačuvao živu glavu na ramenima. Da li primjećuješ čuda oko sebe? Evo, to je današnje pitanje za današnji video, a sljedeći put, ko zna, vidjet ćemo. Ćao!